Sufinanciranje projekta Nogometne akademije tema je o kojoj se u javnosti u posljednje vrijeme sve više priča i koja pobuđuje različite reakcije. I dok neki ideju odmah su prihvatili i podržali, s druge strane javljaju se kritike, osude i različita razmišljanja o tome u što bi se novac trebao uložiti. Odrazilo se to i na vijećnike Skupštine Varaždinske županije, izazivajući dugotrajnu i žustu raspravu. Nogomet je jedna od velikih nesređenih djelatnosti u ovoj zemlji kojeg zakon tretira kao udrugu. I sad imamo situaciju da se u tome dijelu u gradu Varaždinu zamračilo puno novaca i nestalo po raznim kanalima. Upropašten klub ponovno je pokrenut i čelni su ljudi u dijelu rada s djecom i mladima došli tražiti pomoć županije u dijelu sufinanciranja. Ukoliko grad Varaždin osigura 1 milijun kuna, ostatak od 1 milijun kuna trebale bi osigurati općine i gradovi, objasnio je župan Čačić. U okviru odnosa naših izvornih proračuna spremni smo sudjelovati. To je puno više nego do sada, jer do tada smo bili do 150.000 kuna ili tu negdje. Dakle, kad se izračuna omjer, to je na nas otpadalo 260.000 kuna. Ne znam, na Ivanec, 80 recimo, ne čini mi se, na male općine 7.000 kuna, 5, 7, 10, ništa. Odluka je stavljena i na javnu raspravu na koju se nitko nije javio, no u međuvremenu se skupila ekipa koja je zaključila da oni ne bi u tome na taj način sudjelovali, pa je sve u javnosti dobilo prizvuk da Čačić ucjenjuje općine da sufinanciraju Nogometnu akademiju, naglasio je. Dok ne vidim te koji imaju model, nek ga donesu, nek pokažu koji je model. Naravno, očekujem da ne bude iz mog u tvoj džep, nego da bude potpuno jasno kao što je ovo jasno. O tome ovdje raspravljamo, a ne po krčmama, ne? Kad mi donesu model, nema problema. Mi imamo osigurana sredstva, ne? U zamolbu klub je dostavio tekst sporazuma o partnerstvu na sufinanciranju projekta po kojem bi sve jedinice lokalne samouprave i županija sufinancirali projekt kroz 3 godine, a sufinanciranje bi se baziralo na financijskoj snazi izvornih prihoda proračuna i ovisilo bi o udjelu izvornih prihoda proračuna jedinice u ukupnim izvornim prihodima proračuna svih jedinica i županije za prethodnu godinu. Sukladno očekivanjima, upravo je ova točka izazvala burnu raspravu vijećnika. Mi imamo 332 igrača u evropskim ligama petorice i po tome smo 8. u Europi. Prema tome, to govori o važnosti nogometa i da to je strateški sport. Ima u Hrvatskoj više registriranih nogometaša nego svih ostalih sportaša ukupno. Mi ovdje raspravljamo o nekom dokumentu i ajmo reći nekoj zahtjevu, pismu namjeri Nogometnog kluba Varaždin za njegovu nogometnu akademiju, a uopće niko nije provjerio da li je to što su oni nama predstavili da li je istina. Diljem naše županije postoje mnoštvo klubova iz različitih sportova koji čak, po mojem mišljenju, puno više zaslužuju sponzorstvo javne uprave. Da li je to županija, da li je to neki grad ili općina, nebitno. Ono što je meni osobno isto tako dodatno nejasno, to je da djeca u istoj toj akademiji moraju plaćati izdašne članarine klubu, od kojih klub isto tako ostvaruje pozamašna sredstva. Varaždinska škola ima u prvoj ligi pionire, kadete i juniore. U prvoj ligi. To strašno puno košta. I to je kvaliteta. Ne, nismo svi isti. Čito se ja tamo u portalima, svi smo isti. Ne. Prvi je najbolji. 10. nije isto koji prvi. Nije uputno da gasimo i da dovodimo u opasnost lokalne sportske kolektive ukoliko ćemo uzimati iz sportskog budžeta svakog grada i općine i davati ga negdje više. Vijećnici HNS-a na predloženu su odluku iznijeli svoj amandman vezan uz način sufinanciranja jedinica lokalne samouprave koji nije dobio dovoljan broj glasova ni da se uvrsti u raspravu. Budna rasprava u konačnici je završena prihvaćanjem prijedloga odluke većinom glasova vijećnika HDZ-a, HSS-a, HSLS-a i Reformista. Suzdržani su bili vijećnici HNS-a, dok su protiv odluke glasali vijećnici SDP-a i Živog zida.